Sutra će biti promjenljivo uz mjestimičnu kišu, pljuskove i grmljavinu. Oborina će biti češća u prvom dijelu dana, poslije podne postupni prestanak kiše i djelomično razvedravanje. Vjetar uglavnom slab poslije podne do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Na Jadranu ujutro umjerena bura, zatim sjeverozapadnjak. Najniža temperatura zraka od 13 do 17 na kopnu, od 18 do 22 na Jadranu, a najviša dnevna od 23 do 28 celzijevih stupnjeva, u gorju malo niža. Sutra će u našoj županiji biti pretežno vedro uz slab jugozapadni i zapadni vjetar i 28 celzijevih stupnjeva u zraku, u moru je 25. U gradu će biti pretežno vedro i sunčano, puhaće slab jugozapadnjak, a temperatura zraka iznosit će 28 celzijevih stupnjeva. Sljedećih nekoliko dana prevladavat će vedro i sunčano vrijeme uz povremenu na oblaku i slab zapadni vjetar. Temperatura zraka kretaće se oko 27 celzijevih stupnjeva. Povoljne biometeorološke prilike u cijeloj zemlji djelovat će poticajno na ljude. Zbog toga se kod većine ljudi očekuje miran san i dobro raspoloženje, a uz lijepo vrijeme preporuča se boravak na otvorenom. Kronični bolesnici neće imati tegoba uzrokovanih vremenskim utjecajem.